Nalazimo se, dragi gledalci, opet u dubokoj povijesti veslačkog kluba Trešnjevka sa najnovijom opremom Zave Slače koji imaju Platus. Ovo je model Jugo Nostalgic M57, proizvodnja Jugoplastik i Split. Imamo, pošto ovdje vlade vrhunski higijenski uvjeti, kao što to možete vidjeti, ovdje možete dobiti 3 do 4 vrste gljivičnih oboljenja. Od toga, one prve 3 vrste još nisu naučno istražene. Jel? A ovo je najnoviji model, vidite, ovdje se može prikazati, novog tipa Apres Rowing, znači posle vesanja, najnoviji model, takozvane veslačke čizme. And now the end is near, and so I face. Sada razgovaramo sa Julijom Borušom, član veslačkog kluba Jarun. Pa recite vi nama, gospodin Julije, koliko vi imate godina? Ja imam prvi puta u 77. godini. Drago. Recite, a koliko se već bavite veslanjem? Veslanjem se bavim od 1.4.51. godine. Non stop nastupam na regatama. Pa mi sad počinje 59. sezona veslačka. 59. Ajoj, ja došla do 7 pa se već mislim kako je puno. Zanimljivo. A recite, je li vam kad došlo da odustanete od veslanja? Nikad mi nije došlo. I kad bi se vratio u mlade dane, ja sam jako puno veslao, a veslao bi još više. A recite, zar nikad, baš nikad ste niste probudili ujutro i onako meni se baš ne da? Jer meni se zna često događat pa se onda pitam kako ovi stariji mogu dolazit, a ja tako dođem i da jednostavno ne da mi se ići na trening. Uvijek mi se da ići na trening, ali često puta, skoro svaki puta imam razlog da ne idem na trening. Ali onda sam si ja zadal unaprijed, kad imam razlog da ne idem na trening, onda baš idem na trening. Vidite, sad bi se ja mogla tog početi držati. A recite, vaše prvo natjecanje, jel ga se sjećate? Prvo natjecanje bilo je u Big Četvercu za novake 51. godine. Nismo bili prvi, nego drugi. Veslali smo na Savi. Lijepo. A prva osvojena medalja, pošto je za mene imala veliko značenje, sigurno da se i vi sjećate. Nažalost, prvih desetak, čak možda 15 godina, koliko sam veslao, nisu se dijelile medalje, nego su se dijelile za prva mjesta vijenci, lovorovi vijenci. Negdje 65. ili nešto kasnije se počelo dijeliti cvijeće, to je po njemačkom uzoru, i onda oko 70. godina su počele medalje. Kada ste kao veteran krenuli na međunarodna natjecanja? Prvi puta sam kao veteran veslao u Filahu 1975. godine. Bio sam prvi iz bivše Jugoslavije veteran koji je nastupao na nekoj regati u inozemstvu. Iste godine bilo je drugo svjetsko prvenstvo u veslanju za veterane u Beču, gdje sam bio i prvi, to mi je ovako značajni datum. Znači, pohvalite nam se još malo, koliko točno imate osvojenih svjetskih medalja ili značajnih rezultata koji su vam dragi? Pa prvih mjesta na svjetskim prvenstvima imam 33 do sada. Osim toga, jedan sam od suosnivača olimpijskih igara za veterane, i imam jednu srebrnu medalju sa drugih veteranskih olimpijskih igara. Ovo je poznati četverac mediteranskih igara 69. u Napolju. Ovaj prvi čovjek, to je Mirko Štagljer. Jedan od najboljih strokera
u bivšoj Jugoslaviji. On inače Zagrepčan i jedini koji je, se nalazi u ovoj aleji Sportaša. Jedini. E sada, ne trebam pričati o njemu, jer je čim je ovdje na ovoj tabli, zna se što je on sve uspio. Bio je na svjetskim prvenstvima, na evropskim prvenstvima, nebrojeno puta prvak države. I kada je on kao Štroker sjeo u čamac, u osmerac, onda su rekli, ide Štaglerova četa. E sada, sad ću vam ispričati jednu priču o njemu. On je normalno on je postao trener u Veseljskom klubu Zagreb i tako dalje i tako dalje. Ali, on je trčao, on je trenirao. On je u svojim poznim godinama trenirao. Jednoga dana, on je inače trčao po 10, 15, 20 km i nešto mu nije štimalo sa srcem. I on je se prestrašio i na večere odjurio, odletio, da se tako izrazim, trčeći iz Novog Zagreba na Rebro. I došao je na Rebro i normalno javio se u hitnu i kaže, srce mi nešto ne štima, ovo on i tako dalje. I oni su ga odmah ekspedirali gdje kome na kardiologu. I sad kardiolog to snima, EKG, kako ja to kažem i tako dalje. I kaže, čujte, ali vi ste jako znojni. On kaže, da. A kako ste vi došli ovamo, gore na Rebro? A kaže, trčići iz Novog Zagreba, a kako bi drugačije? Nakon ove velike veslačke tragedije od 6000 metara. Dojam je odličan zato što sam dobro odvukao svoje najbolje vrijeme do sad. Bilo je jako teško, strašno teško, naravno zadnje 2 km. Ali kad sam vidio da ostaje dječki tako dobro praši, morao sam ja malo jače. I to mi je potaklo da odvučem ovo vrijeme. Četvrti sam i to mi je dobro od svih seniora u Zagrebu. Vjerujemo i u bolje rezultate. Je li ti vjeruješ u njih? Normalno da vjerujem. Spremam se za daljnju sezonu pa ćemo vidjeti. Biće trka jako strašno. Puno ima dobrih dečki i stvarno će biti dobra sezona. Za kog smatraš da ti je najveća konkurencija u ovom momentu? Pa najveća konkurencija mi je brat i Damir Martin. Jer su oni moje godište i tu smo negdje. Oni su trenutno malo brži, ali vidjet ćemo. Sve se da popraviti.